Kur'an, sveta časna knjigo, svjetlosti od Boga, dostavljena nam od Tvorca mudroga. Ti si puna svjetla, puna si mudrosti, ja te učim, čitam od rane mladosti. Sve Božje upute u sebi sadržiš, što je dozvoljeno od toga da se držiš. Sve što god je haram u Kur'anu piše, ti se toga prođi i ne radi više. Kakav trebaš biti, tamo jasno stoji, tako Allah traži od robova svojih. To je časna knjiga prepuna mudrosti, a njena je mudrost u njenoj vječnosti. Sve što dobro vodi, Kur'an propovijeda, Kur'an podjednako na sve ljude gleda. Svi su ljudi braća, on to jasno kaže, pa zar ima netko ko se s tim ne slaže? Ima nešto drugo, savremeno tako, da je kao Kur'an uvijek moćno jako, da srca pokrene, da volju zapali, muđiza je njegova da ga svatko hvali. Bilo je takvih koji ga mrziše, ali čitajući Kur'an svi ga zavoliše. Božja je mudrost eto tako htjela, Kur'anska je istina svijet nadvisila. Što ga više učiš, on ti je sve draži, sve se više čuvaš, poroka i laži. Svakog dana postaješ ti duhovno jači, tako svoju vrijednost Kur'an nam tumači. On ne znanje ništi, kad znaju nas vodi, on objasni zakone u Božjoj prirodi. Sve što će proteći ili je bilo prije, ništa Božjem sveznanju nepoznato nije. On poziva one što sluhe imaju, koje se ne dive ovom svjetskom sjaju. On trijezni ljude, on ih opominje, ma kud god se kreneš da se Bog spominje. On sile ukruti, on slabe zaštiti, on pokaza odnose što trebaju biti.
Siromah i bogat kod Boga su isti, on za mržnju ne zna, on nema zavisti. On je savršenstvo Božje istine, on je trajna svjetlost što razgoni tmine. Časna vjera Islam proizvodi njega, on Božju svemoć stavlja izvan svega. On zrači i grije, on mudro raspravlja, on istinu svetu od laži rastavlja. Svuda gdje god stigne, tu znanje likuje, on nas mudro vodi, put nam pokazuje. On sebičnost ništi, siromaštvo gasi, on jasno zahtjeva da pokaže šta si. On ne zna za klase, on ne za boje, on najvoli one što se Boga boje. On za međe ne zna, on granice nema, on svukuda stiže, on nema bedema. On trijezni slabe, u život ih vraća, sveto mu je geslo, svi su ljudi braća. On osvaja snagom duha i razuma, on ne zna za silu, on je bez uluma. On nas vodi sreći na oba dva svijeta, on je kao ruža što uvijek cvjeta. On je izvor sreće, on je izvor spasa, on je časni tumač božanskoga glasa. Sveta nam je dužnost držati se njega, on je vječni zakon Boga svevišnjega. Al mudrost mu nije samo učenju, već koliko si dušom predao se njemu. Proučit ga može bilo ko od ljudi, u primjeni njegovoj pristrajan budi. Kolika je snaga časnoga Kur'ana, o tome nam zbori prostranstvo Islama. S istoka na zapad prostire se svuda, njemu nisu potrebne ni bajke ni čuda. Protiv zla se bori, protiv grijeha grmi, on bogatstvo cijeni, ali ne u srmi, već u čistoj duši koja misli pravo, da razmišlja mudro, rasuđuje zdravo. Svak će sretan biti koga je učio, živio po njemu i predan mu bio. Zato, brate mili, i ti sretan budi, uči časni Kur'an i srce probudi. 14 stoljeća već se navršilo, od kako je Božje svjetlo zasvijetlilo. Još će svijetlit jače i svijetlit će više, da zalije duše kao zemlje kiše. Što ga više učiš,